Prošli tjedan je bilo doista dosta privođenja, a možda je baš to što ste istakli privođenje osobe u dobi od 47 godina iz Dubrovnika koja se stavlja na teret kaznena djela spolnog uznemiravanja i spolne zlouporabe djeteta mlađeg od 15 godina. To je on navodno prema podacima i dokazima iz spisa radio u razdoblju od listopada prošle godine do lipnja ove godine prema djetetu koje je rođeno 2004. godine. Protiv njega je određen istražni zatvor u trajanju mjesec dana od opasnosti ponavljanja kaznenog djela i utjecaja na žrtvu oštećenicu dijete. Drugi slučaj je bio danas, to je bilo obiteljsko nasilje u Neretvi, znači priveden je muškarac u dobi rođen 1964. godine, da je kojim se stavlja na teret da je kroz zadnjih par godina u nazočnosti troje djece uznemiravao, nasilno se ponašao i prijetio supruzi u Opuzenu. Protiv njega je također određen istražni zatvor, njemu se stavlja na teret počinjenje kaznenih djela prijetnje i kaznenog djela nasilničkog ponašanja, odnosno nasilja u obitelji. Za ovo kazneno, interesantno je za ovo kazneno djelo koje sam prije pričali za spolnu zlouporabu djeteta mlađeg od 15 godina, tu je nedavno promijenjen kazneni zakon Republike Hrvatske, tu je povećana maksimalna kazna zatvora, tako da je tu sad maksimalna kazna zatvora do 8 godina. U posljednje vrijeme možemo reći da su učestali. Mi kao suci istrage, ja sam i glasnogovornik i sudac istrage, mi vrlo često tu u tim predmetima provodimo ispitivanje te djece putem audio video uređaja, tako da sami taj broj predmeta je znatno porastao u odnosu na možda proteklih par godina.